A omiljeno mjesto svih mališana i djece, tako i roditelja, svakako je Aksa. Zato je jedna lijepa vijest za sve one koji vole vrijeme provoditi u Aksi, uživati u kupovini, zaista jedinstven osjećaj kupovine u njihovim poslovnicama. Evo jedna lijepa vijest, dakle, za sve one koji žive u Sarajevu. Još jednu poslovnicu Aksa je otvorila na novoj adresi. Naša kolegica Merima Buljubašić je prisustvovala tom svečanom otvorenju i donosimo u narednim minutama samo dijelić onoga što vas očekuje u novoj Aksi. Sarajevo je proteklog vikenda otvorena nova prodavnica Aksa. Najmlađi su se družili uz veselog klauna, face painting, igru i smijeh, a roditelje dočekalo mnoštvo iznenađenja u vidu popusta i poklona. Povodom preseljenja Aksa radnje u Sarajevu na novu lokaciju u ulici Zmaja od Bosne 74 na Novo Sarajevo, dana 29.1. organizovali smo mnoštvo zabave i akcija za naše posjetitelje. Tako od 11 sati naši najmlađi očekuju face painting, te dobra zabava. Kupci su nam kazali šta najčešće kupuju u Aksi. Kupujem ovako baby neke potrepštine općenito i volim njihove odjeću, onako je baš kvalitetna. Evo sad smo kupili stolicu, tako da u suštini kad god se ukaže prilika da nam je nešto potrebno za dijete, dođemo i kupimo. Kupili smo madrac, sad smo još pelene. Evo sad upravo gledamo pipe. Najradije pelene i vlažne maramice. Ono što izdvaja Aksu od ostalih prodavnica i po čemu je prepoznatljiva je širina asortimana koji broji od 30 do 50.000 različitih artikala, a to su potvrdili i roditelji koji su nam kazali zašto svoje povjerenje poklanjaju Aksi. Sve na jednom mjestu možete naći. To je najvažnije, da ono čovjek za jednu stvar ne ide na više mjesta, puno znači. Imaju dobre popuste pa smo se odlučili za Aksu. Kvalitetna je roba, dobro je sve, sviđam se ja. Aksa je svoju prvu prodavnicu otvorila u Beogradu 1994. godine. 2017. ušla je na tržište Bosne i Hercegovine, gdje otvara svoju prvu radnju u Banja Luci. Iste godine u Sarajevu i 2019. u Bijeljini. Aksa kao brend i lider na tržištu dječje opreme nudi sve za vaše najmlađe do 12 godina. Pored radnje u Sarajevu imamo radnje još u Banja Luci, Bijeljini i Mostaru, a svakako uvijek je dostupna i naša Aksa online radnja. Ovaj brend koji u svom asortimanu nudi sve za bebe i djecu uzrasta do 12 godina, kao i za buduće mame, kaže da je njihova misija pomoći roditeljima da svojim mališanima pruže svu njegu i pažnju potrebne za zdravo i sretno odrastanje.